Dragi gledatelji, dobrodošli natrag u studio Bjelovar Live TV-a. Trenutačno je s nama zamjenik gradonačelnika Igor Brajdić. Igore, dobar dan. Dobar dan i vama. Terezijana, vi ste jedan onako od glavnih odgovornih koji drži sve ovo pod kontrolom, cijelu ovu priču pod kontrolom, pa kako ste do sada zadovoljni sa učinjenim i kako ste zadovoljni sa otvorenjem, kako je sve prošlo? Jako sam zadovoljan sa učinjenim i jako sam zadovoljan sa otvorenjem. Otvorenje je jučer prošlo. Vidjeli smo da je malo kiša prijetila, ali kada u organizaciji sve ide kako treba, tada i kiša nestane. Tako da evo i vrijeme nas je poslužilo, to je onaj najbitniji faktor koji je još ostao, a jedini valjda na koji ne možemo utjecati. Tako da i evo vrijeme je poslužilo, otvorenje je savršeno prošlo, savršena Karmina Burana, nekoliko tisuća ljudi, zaista jako dobro. Prepun park, evo, čini se da nam se i danas to isto sprema, pa što dalje evo, ovih narednih par dana, što nas očekuje? Naravno, evo danas Goran Bare, dakle pokušali smo zadovoljiti sve ukuse, dakle od roka, popa, zabavne glazbe, tako da za svakoga ima ponešto i za naše Bjelovarčane, ali očekujemo isto tako za vrijeme Terezijane više od 50 tisuća ljudi i posjetitelja. Tako da to nije mala brojka, dostigli smo jednu zavidnu razinu. Na kraju krajeva imamo i pokroviteljstvo predsjednika Republike Hrvatske kao i Ministarstvo turizma i sporta. To je jedno veliko priznanje Terezijani kao manifestaciji koja se promiče u lidera županije, ne samo naše, već i okolne županije, dakle u lidera regije. I naravno još veća Terezijana nas pretpostavljam očekuje prema nekim najavama do sada. Pa ljestvica je podignuta visoko, nema više natrag, dakle svaka Terezijana mora biti bolja. Kažem, ova, usudio bih se reći, itekako je najbolja do sada, 26. po redu. Do 27. još imamo dosta vremena, ali sudeći po ovoj Terezijani, svaka iduća bit će još bolja. Vjerujem da su smještani kapaciteti onda u gradu i okolici popunjeni dosta. To dosta dobro utječe i na turizam u županiji općenito. Dobro ste me podsjetili, spoj gospodarstva i Terezijane. Dakle, po prvi puta imamo gospodarstvenike koji su se aktivno uključili u organizaciju u financijskom smislu. Dakle, imamo više od 200 tisuća kuna sponzorstva. To nije malo, to je zaista puno. I ovim putem zahvaljujem se bjelovarskim gospodarstvenicima što su potpomogli u organizaciji Terezijane. Tako je, Terezijana znači dobro poslovanje za sve one male tvrtke, sve male obrte, mala poljoprivredna gospodarstva. Svi smješteni kapaciteti u Bjelovaru i u okolici Bjelovara su popunjeni. Restorani jako dobro rade, ugostitelji jako dobro rade. Evo jedna anegdota samo. Dakle, jučer za otvorenje zvao sam osobno sve restorane na području grada Bjelovara i nitko nije mogao odraditi. Dakle, svi ugostitelji do zadnjeg su popunjeni svojim kapacitetima, tako da smo ugostiteljstvo za otvorenje pronašli van granica grada Bjelovara. Kao što ste ispomenuli, Terezijana više nije samo zabava, već i puno, puno više. Što još možemo vidjeti na Terezijani? Tako je, ja bih želio istaknuti kulturu. Dakle, to je segment koji je nama vrlo bitan. Upravo smo otvorili izložbu o Ivi Robiću, poznatom hrvatskom pjevaču u Gradskom muzeju Bjelovar, gdje je na otvorenju pjevao i naš Mario Petreković, vidjeli smo ga u Zvijezde pjevaju, došao je sada u Bjelovar i zajednički smo otvorili izložbu Zauvijek Mr. Morgan. Isto tako, u suradnji sa Hrvatskom akademijom znanosti i umjetnosti, Bjelovarsko-križevačkom biskupijom, napravili smo znanstveni skup Grad su ljudi koji govori o ljudima koji su pridonijeli gradu Bjelovaru od samog početaka, dakle nastanka grada Bjelovara i o prošlim gradonačelnicima koji su doprinijeli njegovom razvoju. Onda nam ne preostaje ništa drugo nego da sve gledatelje pozovemo da dođu u Bjelovar ako još naravno nisu došli i da sudjeluju na Terezijani. Naravno, pozivamo sve Bjelovarčane, ali i sve iz Lijepe naše, dođite u Bjelovar. Zaista imamo puno toga lijepoga za vidjeti. Terezijana više nije pučka veselica, Terezijana je sada jedna zaista ozbiljna manifestacija. Hvala. Hvala vama.